danas smo usuglasili dnevni red za narednu sednicu koja će biti nastavljena naravno posle okončanja 25. sednice i tu je obuhvaćeno nekakvih 4-5 zakona koji su vrlo interesanti, a između ostaloga tu je Zakon o zaštiti od požara, zatim planiranje, projektovanje, razvoj, vrško lista imene dopuna zakona i niz drugih zakona. Ono što je također želim posebno naglasiti je set zakona kada je u pitanju izmene i dopune zakona o plaćama. Što je također vrlo interesantno, to je zahtjev bio od Direkcije za financije kako bi mogli kvalitetnije i jednostavnije vršiti obračune plaća. Po meni je to i najznačajniji zakon, a to je, kaže, zakon, ime dopuna zakona o porezu na dohodak. On je vrlo interesantan zato što se sa, čini se, 500 maraka koji je do sada bio minimum, se diže na 1200 maraka i na takav način će to biti velika pomoć onim sa najnižim plaćama, pa ako hoćete i svima ostalim. Jo. Velika je to pomoć u današnje vrijeme i današnjoj situaciji, kriznoj situaciji, mislim da je to najkonkretnija pomoć zaposlenima.